Namjestite ruke u položaj za meditaciju. Preporučamo da svoju aktivnu ruku stavite na pasivnu, znači dešnjaci desnu na lijevu, ljevaci lijevu na desnu. Dlanove prema gore, palčeve spojite, usmjerite ih prema gore i nježno spustite u krilo. Za početak napravit ćemo tri glasna izdaha, duboka izdaha. Dakle, prvo duboki udah i onda izdah. Pa još jednom duboki udah, sasvim se izvijte. I zatim izdah. I još jedan udah. I izdah. Tijelo će prirodno ostati u položaju za meditaciju. Primijetite kako se kičma ispravila i kako sva težina tijela sjedi na sjednim kostima. Pratite malo svoj dah. Primijetite kako zrak nježno ulazi i izlazi. Ulazi i izlazi. Obratite pažnju na trbuh kako se nježno diže i spušta. Sa svakim udahom se diže, sa svakim izdahom se spušta. Diže, spušta. Uočite kako tijelo diše samo. Kako mi tu samo primjećujemo da se trbuh diže i spušta, ali nikakva akcija nije potrebna. Jer tijelo diše samo. To je dah prirode. Povezani ste sa prirodom na najintimniji mogući način. A spojit ćemo se sa prirodom postajući svjesni svog daha i držeći fokus na njemu. Dah ulazi i izlazi. Samo nježno primijetite. Ne pokušavamo kontrolirati dah. Tijelo zna disati sasvim dobro i bez nas. Nikakva kontrola tu nije potrebna. Mi ovdje zapravo ništa ne radimo. Ne ulažemo nikakav napor. Samo primjećujemo. Primjećujemo kako se trbuh diže i spušta. Diže i spušta. Ako vam nešto privuče pažnju, ako se dogodi nekakav čudnovati zvuk, pojavi nekakav miris, samo ga primijetite. Primijetite ga radoznalošću djeteta koji kao da to vidi prvi put u životu, kao da taj zvuk čuje po prvi put u životu. Ne zna odakle dolazi i uopće nije važno. Samo nježno primijetite. I kad ta senzacija prođe, vratite pažnju na dah. Primijetite kako vam se trbuh nježno diže i spušta. Diže i spušta. I tako ulazite u svoje najprirodnije stanje, u stanje čiste prisutnosti. Dah se kreće sam, bez ikakve prisile. Samo ga pustite i nježno ga promotrite.
A sada bez pomicanja ruke, samo obratite pažnju na svoju desnu ruku koja se ne miče i ništa ne radi. Pa opet u njoj ima nekog života. Ni tu ništa ne moramo raditi. Samo ćemo primijetiti. Možda će doći neka misao, neka ideja. Samo je znatiželjno primijetite. Sada ništa ne moramo napraviti po tom pitanju. Ulazimo u čisto stanje bivanja bez ikakvog napora, bez čekanja, bez očekivanja. Osjetila funkcioniraju sama, bez ikakve kontrole. Tijelo diše samo, srce kuca samo. Senzacije su i dalje prisutne, ali oni rade same. Ništa ne slijedimo, ništa ne zadržavamo. Samo se malo odmaramo unutar sebe. Osjetite malo svoje biće, kako je udobno zasjelo unutar vašeg tijela. Samo ga pustite da se malo odmori. Prisutna je samo mirnoća. Prisutnost se događa sama. Čista svijest je naše prirodno stanje. Postoji samo svjesnost. Ostanite malo. Kao čista svjesnost. Nikamo ne idemo. Ovo nije nikakvo putovanje. Tu smo bez ikakvog napora, samo primjećujemo, bez ikakve namjere. Uočite bivanje koje niti čeka, niti očekuje, samo se odmara unutar sebe. I ponovno, ako neka misao dođe, samo je radoznalo primijetite, promotrite. Nemojte je slijediti. Samo je znatiželjno primijetite. Dopustite. Nema nikakve potrebe za kontrolom. Kada dođe, neka dođe. Kada dođe da vrijeme da ode, samo je pustite da ode. I kako se misli čiste, kao da se otvara nekakav prostor u svijesti. Kao da nekako imamo više mjesta. Nikakva misao ili slika ne predstavljaju ono što jeste. Jer vi ste čista prisutnost. Čista svjesnost. Možda sada već lagano primjećujete i nekakve sitne nelagode u tijelu. Možda osjećate dodir odjeće sa tijelom. Nemojte ništa napraviti po tom pitanju. Samo promotrite. S
Svjesni ste umora, svjesni ste senzacija, svjesni ste tijela, ali niste svoje tijelo. Vi ste onaj promatrač koji je u stanju to tijelo osvijestiti, primijetiti, promatrati, potpuno odvojen od svega što se događa. Nema ništa što treba napraviti, promijeniti, ništa ne treba zaštititi, nabaviti, zadržati. Niste ni u kakvom posebnom stanju. Vi ste svjesni svih stanja, ali ste iznad njih. Neka se pažnja odmara u sadašnjosti. Imate tu moć, ne treba nikakva sila, nikakva volja. Jednostavno budite. Samo ostanite svjesni bivanja. Ne tražite sebe, jer već ste ovdje. I sve je u savršenom redu. U prostoru čiste svijesti nema briga, nema patnje, nema identifikacije sa ovim ili onim, sa problemima, sa mislima, sa bolovima u tijelu, sa nelagodama, sa životnim nedaćama. Ako vam nekakva neugodna misao dođe, samo je promotrite. Ako izazove kakvu emocionalnu reakciju, promotrite i nju. I primijetit ćete da će se otopiti kao snijeg na proljetnom suncu. Jednostavno će nestati. Otopit će se u vas, u vaše istinsko biće. Primijetite kako vrijeme nema nikakvog smisla. Kako promjene nemaju nikakvog smisla. Nikakva akcija nije potrebna, ništa se od nas ne očekuje. Odmorite se malo u tom osjećaju. Primijetite kako se negdje unutar vas budi centar potpunog i savršenog mira. Pojavljuje se jedna točka iz koje sve izlazi, unutar koje vlada savršena harmonija. Povežite se malo s njom. Stopite se malo s njom. Budite ta točka. To je točka bezuvjetne ljubavi. Apsolutnog prihvaćanja. Vrhunske mudrosti i razumijevanja. To je točka čistog bivanja. Čiste svijesti. To je naše prirodno stanje. Stanje čiste prisutnosti i neokaljane svijesti. Nikakav se napor ne traži od vas. Ništa ne treba raditi. Ništa ne treba zaraditi, ni priskrbiti, ni zadržati, ni zaštititi, ni odbaciti. Sve je u savršenom redu.
Osjetite kako ta točka bezuvjetne ljubavi lagano, lagano buja, poput kvasca. Kako se širi, dopustite, pomozite joj malo da se još malo proširi. Zaokružite s njom cijelo tijelo. Napravite oko sebe balon bezuvjetne ljubavi i malo se okupajte u njemu. Osjetite tu toplinu, taj mir, tu prirodnu harmoniju. Proširite još malo. Proširite još 50 metara oko sebe. Zaokružite u tom balonu bezuvjetne ljubavi. Okružite i svoje susjede i svoje najbliže. I svoje najmilije. Ako slučajno nisu tu, dozovite ih u mislima. I samo dopustite i njima. Poklonite im taj poklon bezuvjetne ljubavi. Harmonije koja zrači prirodno iz vas. Osjetite njihovo zadovoljstvo dok primaju tu ljubav i vraćaju vam je natrag. Šta god više nesebično dajete, više ćete i primiti. Osjetite taj ciklus davanja i primanja. Dajte još malo više. Samo pustite da to iz vas izađe. To nije nikakav napor. To je zadovoljstvo. Jer sreća se dijeljenjem umnožava. I sad kada ste se povezali sa svojim istinskim bićem, postavite neku namjeru. Nešto što biste htjeli da se dogodi. Nešto lijepo, ugodno u danima što slijede. Nešto što priželjkujete. Zamislite senzaciju kao da se to već dogodilo. Zamislite sreću i zadovoljstvo koje već imate zato što se to već dogodilo. Pustite da se spoji sa onom atmosferom bezuvjetne ljubavi. Nek se to stopi. I kad ste spremni, samo pustite da vam kroz vrh glave ta senzacija izađe prema gore, prema svemiru. I u danima što slijede, samo znatiželjno promatrajte kako se to ispunjava, bez ikakvog napora. Nikakva akcija tu neće biti potrebna. Ako je to odraz vaše istinskog sebstva, vaše istinskog ja, to će doći samo. Osjetite još jednom zadovoljstvo tom situacijom. I kad ste spremni, protegnite ruke i stavite ih na oči, malo se umijte. Namaste.